Hvala tebi Isuse. Dobro, danas sam dobio nešto pa idemo poslušni vodstvu duha. Dakle, 1. Ivanova 2. poglavlje stihovi 15 do 17 za mene osobno, a znate da to stalno citiramo, jedan od najvažnijih stihova u Svetom pismu. Sažeto daje ili pokazuje koja su tri najveća problema za nas ljude na zemlji tijekom našeg zemaljskog hodočašća, kroz što nas đavao napada, tlači, kuša, da bi uzrokovao naš pad, i mi to moramo znati, dočekat ga spremne da nas ne nadmudri, jer znamo njegove smicalice po drugim Korinčanima 2.11. Pa onda čitamo ili evo citiramo u 1. Ivanovoj 2. poglavlje stihovi 15 do 17, jako važni stihovi, nema skrivenog značenja. Doslovno što piše tako jest: nemojte ljubiti svijet i ništa što je u svijetu. Jer, danas sam dobio nešto, htio bi to naglasiti, baš bih htio to naglasiti, da idete doma s time, pa da sami pogledate, da vam Isus to u srcu potvrdi, da pečatira Duhom Svetim, da doista razumijemo važnost ove poduke, mislim na ovom seminaru, zbog čega se Otac i objavljuje dodatno, jer nam treba razjašnjenje, podsjećajući nas na ono što je već rečeno u Svetom pismu, kako je najavio Ivanu 14.26, i osobno nas podučavajući o svemu po Duhu Svetom Božjem. Dakle, nemojte, Otac govori, u ime Isusa Krista mi primamo njegovu riječ kao da se tiče nas samih. Nemojte ljubiti svijet ni ništa što je u svijetu. Zamisli. Jer tko ljubi svijet, u njemu nema ljubavi očeve. Time nema života Božjega. To je izjava od iznimne važnosti. Ja bi danas htio nešto naglasiti. Ja sam samo to dobio, pa se onda nadovezujemo na to. Dakle, nemojte ljubiti svijet ni ništa što je u svijetu. U 1. Ivanovoj 5.19 kaže: mi znamo da je sav svijet pod zlim, a mi smo od Boga. Opet radi jasnu razdjelnu crtu. Dakle, nemojte ljubiti svijet ni ništa što je u svijetu, jer tko, dakle bilo tko, govori crkvi, ovo je jako važno, dakle govori nama. Jer tko ljubi svijet, u njemu nema ljubavi očeve. Nema. Ako nema ljubavi očeve, nema ni oca koji je ta ljubav. A ako nema oca koji je ljubav i ljubavi Bože, onda je tamo duhovna smrt. I na to on nas upozorava. I želi među nama podignu svjetlo noše, u kojima je to svjetlo zapaljeno, da oni mogu ići u svijet i biti svjetlo svijeta, koji jest na putu propasti, baš zato što ovo ne razumije. I zbog krivih žudnji srca je potpao pod vlast gospodara ovog svijeta. I on ih je vezao okovima krivih žudnji za sebe, i u sudnji dan će dijeliti njegovu sudbinu, time biti svezani opet za vječna vremena. Po Otkrovenju 20. poglavlje, prva tri stiha. Dakle, pazi, jer sve što je u svijetu, nastavljamo, 1. Ivanova 2. poglavlje, stihovi 15 do 17, jer sve što je u svijetu, i onda ukazuje što je u svijetu, i time sa čime se mi moramo svakodnevno, svakog dana našeg kršćanskog hoda, nositi. Što mi moramo nadvlada da bi naše zemaljsko hodočašće bilo uspješno i da se vratimo k Ocu, u kraljevstvo svjetlosti, kao njegova istinita djeca. Dakle, mi ne smijemo ljubiti svijet i ništa što je u svijetu, jer sve što je u svijetu, dakle požuda tijela, požuda očiju i oholost života, nije od oca, nego od svijeta, a misli se na gospodara ovog svijeta, Sotonu, đavla. I onda zaključuje, to je pred nama, jer svijet i njegova požuda prolaze.
A onaj koji vrši volju Božju, on ostaje do vijeka ili ima život vječni. Dakle, ja ne znam da li se samo meni čini da su to stihovi od iznimne važnosti. Kao što je već bilo rečeno, možda neki to nisu uspjeli povezati, ne nužno ovdje, nego od onih koji slušaju, ove jasne i direktne upute su dodatno prikazane u slici Isusovih kušnji u pustinji. U Mateju 4. poglavlje prvih 11 stihova i u Luki 4. poglavlje prvih 13 stihova, gdje je sam Isus bio kušan s obzirom na spomenute tri glavne i sotonske omče ili udice s kojima nas pokušava sveza za sebe i upeca da nas povuče nazad ponovo u bezdan. Isus je također bio kušan s obzirom na te tri stvarnosti. No, ono što mi je danas došlo, nešto ću naglasiti, je što kaže u Jakovljevoj 4.4. govori crkvi, Jakov također govori crkvi, kaže preljubnici i preljubnice, pazi koga naziva u crkvi preljubnicima, ne znate li da je prijateljstvo sa svijetom neprijateljstvo prema Bogu? Dakle, jasna razdjeljna crta, i ovdje to naglašavamo, da su to dvije nasuprotne i jedna prema drugoj neprijateljski nastrojene strane, i da nema pomirbe ili kompromisa između njih. Po drugim Korinčanima 6. poglavlje stihovi 14 do 16. Dakle, ovo se veže na prvu Ivanovu, ne ljubite svijeta i ničega što u svijetu. Ali što je sa onima među nama ili onima u crkvi? Ovo ne govori za nevjernike. Hvala tebi Isuse, oni ne mogu biti preljubnici u odnosu na Krista, jer nikad nisu bili ni zaručnica Kristova. Ovo je za crkvu, ovo je jako važno za nas. Dakle, kaže preljubnici i preljubnice, ne znate li da je prijateljstvo sa svijetom neprijateljstvo prema Bogu? Slušaj sad ovo. Tko god, dakle među nama, poželi biti prijatelj svijetu, neprijateljem Božjim postaje. Ja bih htio da uočite jasnu razdjeljnu crtu, da ljudi koji ljube svijet, govorimo o vjernicima, ili prijatelji postaju svijetu, tog trenutka kad im se žudnja srca usmjeri prema svijetu, istog tog trenutka postaju neprijatelji Božji. Dakle, uvodna riječ ja bi je nazvao ili, tako ću je nazvat. I idemo sad na Mateja 6.24. Gradimo čvrst temelj. Matej 7.24 do 27 i Luka 6 stihovi 46 do 49, gradimo čvrst temelj na Isusovo riječ ili na riječi Božjoj. Tako jedino kuća našeg života može stajat i mi se možemo nazvat mudrima, u protivnom ludima, ako ne gradimo na ovom temelju. Dakle, ne ljubite svijet ni ničega što u svijetu, jer tko ljubi svijet, u njemu nema ljubavi očeve. To je smrt i to duhovna. A što je s onima u crkvi Jakovljeva 4.4, koji se ne odnose prema tome sa svom ozbiljnošću, već nemarno i tako rekuć na dvije stolice misle sjediti, mlačni su, kako ih naziva u Otkrivenju 3 stihovi 15 i 16, koji nemaju mjesta u Kristovom tijelu, pa su jezikom Svetog pisma i to slikovnim izbljuvan iz njegovog duhovnog tijela. Nemaju mjesta u njemu oni koji misle ući u kompromis sa svijetom, što je nemoguće. Oni se moraju odvojiti, ništa nečisto ne smiju doticati iz ovog svijeta, ništa.
sav svijet je po zlim, ništa, i onda ih on može prihvatiti, i onda će biti njegovi sinovi i njegove kćeri, kaže Gospodar Bog svemogući, po drugim Korinčanima 6:16-18, i odmah iza toga sljedeći stih, drugim Korinčanima 7:1, kaže imajući ta obećanja, mi moramo u svoje revnosti sebe očistiti od svake ljage duha i tijela, moramo se odvojiti, i to je zašto kušnje služe. Ovdje ono što je prikazano kroz Isusove kušnje u pustinji, što je slikovni prikaz borbe između Isusa Krista u vjernicima i đavla koji u njima dok god imaju krive ljubavi i žudnje u srcu, i te borbe traju sve dane našeg života, sve do zadnjeg daha. Dakle, vraćamo se sa 1. Ivanove 2, stihovi 15-17, na Jakovljevu 4:4, to je jedino što sam danas dobio, a bio sam otvoren cijeli dan, i on mi je stavio u srce razdjelnu crtu, ili, ili. I on kaže, zar ne znate, preljubnici i preljubnice u crkvi, da tko ljubi ovaj svijet, da postaje neprijatelj Boži. To su dvije neprijateljske ljubavi, jedna je nebeska, druga paklena. Jedna je božanska očeva Kristova, druga je đavolja sotonska. I onda idemo na Mateja 6:24, ja bih htio da posebno uočimo što govori. Nitko ne može služiti dvojici gospodara, dakle dva su gospodara, dvije su strane, nasuprotne. Možemo to gledati kao nebo i pakao, kao anđeli i demone, kao dobro i zlo, kao istina i neistina, i oni se bore za našu dušu, i na našoj odluci volje, o tome smo jučer govorili, time smo završili iz one druge objave 7:3-9:4, kraljevstvo ove zemlje je kraljevstvo protivnika, da nam je slobodna volja dana, i ovdje smo zbog odluke volje, i ona se isprobava u kušnji u kojoj nas đavao mami s onim što je njegovo i od svijeta, a utječe na ono u nama što je od njega. Hvala tebi Isuse, i mi to moramo spoznati, tome se suprotstaviti i nadvladati, o čemu danas mi moramo nadvladati svijet i ne možemo izbjeći, moramo ga nadvladati u kušnjama. Dakle, nitko ne može služiti dvojici gospodara, jer ili, pazi, ili, jer ili će jednog mrzit, a drugoga ljubit. Ja ću se danas vratiti ovome. Dakle, kad vidite nekoga, a najbolje sebe pogledajte prije svega ogledalo, da ljubi nešto u svijetu, svijet u kojem nema ničega, ništa što u svijetu nije od oca, ništa. Ništa. 1. Ivanova 2:16, ništa. I kad vidite nekog ili nešto u sebi da ljubi svijet, to je istovremeno mržnja prema Bogu. Istovremeno. Ja bih htio da ovo povežete i Jakovljevu 4:4 i Mateja 6:24. Onog trenutka kad nešto u nama ide prema svijetu, dakle žudnja našeg srca, tog trenutka mi više nismo prijatelji Isusa Krista. Ne činimo ono što nam On zapovjeda. Volimo te Isuse, Ivan 15:14-15. Nije nam više On gospodar nego onaj drugi. Ne gradimo kuću života na stijeni nego na pjesku, i ona se hoće srušiti, po jasnim riječima samog Isusa iz Mateja 7:24-27 i Luke 6:46-49. Dakle, onog trenutka kad vidimo u sebi da nešto u nama ide prema svijetu da bi ljubilo ono što u svijetu na krivi način, o čemu danas? Danas je taj dan. O, volimo te Isuse. E, tog trenutka mi znamo da se promećemo u neprijatelje Božje. I na skliskom smo tlu vlastitom krivnjom. I ne možemo niko krivi nego sebe što smo se time izložili utjecaju đavla, koji je razarajući ne samo za naše tijelo i materijalne okolnosti, nego iznad svega za dušu. Dakle, ja hoću da povežete 1. Ivanovu 2. poglavlje stihovi 15-17, doma da ih povežete, a sami gledate u stihove. I onda odmah iza toga Jakovljevu 4:4 i odmah iza toga Mateja 6:24, i da vi u srcu, po Duhu Svetome, dobijete potvrdu da postoji jasna razdjeljna crta
između ta dva kraljevstva, ta dva gospodara i ta dva puta. Jedan vodi u svjetlo, u život, drugi vodi u smrt, po Mateju 7:13-14. I kad mi ovo razumijemo i kad se mi suprotstavimo i kad mi nadvladamo i kad ovo svjetlo zablista u nama, onda mi možemo ispuniti uputu koju nam on ovdje daje, poziva na sve da budemo svjetlo svijeta, da ovu golemu tamu svijetu, hvala tebi Isuse, donesemo svjetlo ovog evanđelja kojega svijet ne vidi, jer im je Bog ovog svijeta zaslijepio pameti nevjerničke i ne vide svjetlo evanđelja o slavi Krista koji je slika Božja i na putu su koji vodi u propast. Što ćeš ti učiniti? Drugim Korinčanima 4. poglavlje, stihovi 3-4. Dakle, nitko, to znači niti ja, niti ti, niti oni koji gledaju, nitko ne može služiti dvojici gospodara, jer ili, uvodna riječ je ili će jednoga mrziti. Ja bih htio da uočite što se događa. Ja sam tu danas jako prima. Ili će, to se događa u nama, ili će jednoga mrziti, a drugoga ljubiti. Znači, to se odmah događa. Čim krenemo u svijet, odmah je u nama krivi duh. Ljubav prema, hvala tebi Isuse Kristu, slabi i javlja se kriva ljubav koja je nasuprotna, uništavajuća za život Božji u nama, jer tko ljubi svijet, u njemu nema ljubavi očeve. Dakle, ili će jednoga mrziti, a drugog ljubit, ili će se jednoga držati, ili uz jednog prijanjati, ja znam bolje taj prijevod i mi je ostao u srcu, a drugoga prezirati. Zamisli. U trenutku, i ja bih htio, ja ću danas to ukazati, kad mi vidimo sebe ili vjernike kako ljubuju sa svijetom, time sa đavlom, i postaju preljubnici. Dakle, preljubnici i preljubnice iz Jakovljeve 4:4 se odnosi na vjernike, jer nevjernici ne mogu biti preljubnici kad nisu u braku s Isusom nikad ne bili, kao zaručnica Kristova. Dakle, kad vidimo sebe ili bilo koga oko sebe kako ljubuje sa svijetom na krivi način, on je preljubnik. Mi smo ga dužni upozoriti, dati mu poruku koju ovdje na on svijetlu čiste istine, hvala tebi Isuse, proglašavamo, jer je njegova duša u velikoj opasnosti i zato ljudi ne napreduju, izloženi su neprestanim pritiscima, stalno su više ili manje poraženi zato što nisu donijeli neopozivu čvrstu odluku za jednog gospodara. Oni misle sjediti na dvije stolice, to su oni mlačni iz Otkrovenja 3, stihovi 15 i 16, i zato ne mogu primiti potpunu zaštitu i zato su slabi i poraženi. Dakle, ili, i tako u danu, svaki dan, sve tvoje odluke su ili. Ili će jednoga, hvala tebi, sve dane našeg života se odvija kušnja u pustinji. On nas kuša s obzirom na tri glavna elementa od njega u nama nakon pada, a to je oholost odozgo, najgori problem, a onda sebičnost i pohlepa i onda žudnja za zadovoljstvima, za ugodom. I on nas neprestano sve dane kuša i mi non stop moramo imati pred očima ili, ali vjernici to nemaju. Oni tako olako prelaze tu granicu i onda se čude što im nije dobro. Ili nema kompromisa između svjetla i tame, nemaju ništa zajedničko, istinitost i neistinitost, svjetlo i tama, Krist i Belijar, pravednost i nepravednost, hram Božji i hram idolopoklonički, a to je ovaj svijet jer je pohlepa idolopoklonstvo. Hvala tebi Isuse, mi se moramo odvojiti, ništa nečisto ne doticati i onda nas prihvaća, onda prebiva u nama po svom duhu, onda smo mu sinovi kćeri, govori gospodar Bog svemogući. Dakle, ili će jednog mrzit, a drugog ljubit, ili će se jednoga držat, a drugoga prezirat. Ne možete služit Bogu i bogatstvu. Ne možete. E sad, kad je ovo bilo rečeno, da se podsjetimo
Hvala tebi Isuse na dosad rečeno u prva dva dana. Ja bih rekao kroz glavnu objavu s prvog dana i ovu jednu od juče, prvu koja je isto predivna. Ja bih htio naglasiti što Otac govori nama i onda kroz nas, ako smo primili to svjetlo, ima poruku za svijet. Zašto? Pa Bog je toliko ljubio svijet, ne želi da propadnu, a hoće ako ne vide svjetlo evanđelja, jer im je Bog ovog svijeta kroz krive ljubavi, on ih je zaslijepio i idu stazom sa smiješkom, vidite sliku na plakatu, sa smiješkom idu u propast. Što ćeš napraviti? Pa kaže onda Otac, volimo te Isuse. Dakle, objava 5776, ja bih rekao da je temeljna objava za ovaj četvorodnevni seminar. Tko obožava svijet, obožava Sotonu. Ili tko se klanja ovom svijetu, klanja se Sotone. Rečenica prva. Tko obožava svijet, obožava i Sotonu. Zar nije to što kaže ovdje? Tko obožava svijet, obožava i Sotonu. To je teška besjeda. Tvrda hrana. Gruba, tvrda riječ za ljude. Ne žele. Pa oni ne žele čuti ni da su pala bića, kamoli da obožavaju Sotonu kad obožavaju svijet. Pazi, to je teška besjeda i pogodit će sve svjetovne ljude, svjetovne ljude, pošto za vezu sa Sotonom nitko ne želi biti optužen. To je stvarno teška uvreda. A ipak to je istina. A mi smo tu da proglasimo istinu, a ne da se skrivamo. Jer ako mi ne proglasimo po Marku 4, stihovi 24 i 25, mi ćemo je izgubiti. Jer nemamo ljubavi prema njima, a to sjeme istine može pasti samo na tlo ljubavi da donese veličanstveni rod u našem životu. Stoga oni koji prime istinu kao sjeme života, a ne dijele u ljubavi, ta istina u njihovom životu koji nije plodno tlo ne može donijeti željeni rod po Marku 4 stihovi 24 i 25 gdje govori također pazite kako slušate jer mjera s kojom mjerite vi ćete biti izmjereni tko ima dat će mu se još a tko nema oduzet će mu se i ono što misli da ima. Dakle, to je teška besjeda. Što? Tko se klanja svijetu, obožava svijet, klanja se Sotone, obožava Sotonu. Neki on u crkvi, neki on ovdje. To je teška besjeda i pogodit će sve svjetovne ljude, pošto za vezu sa Sotonom nitko ne želi biti optužen. Pazi, pa i pored toga, kaže Otac, svijet je njegovo područje. Ja mislim da je to biblijska istina. Pa i pored toga što nitko ne želi čuti, da pripada Sotoni ako ljubi svijet. Pa i pored toga, svijet je njegovo područje, a time je njegov sluga svatko tko je potpao svijetu. Rimljanima 6.16 kaže kome smo se predali hvala tebi Isuse na služenje, toga smo robovi. Pazi, pa i pored toga svijet je njegovo područje, a time je njegov sluga, govori tebi ili meni, njegov sluga svatko tko je potpao svijetu. Pa sad idemo na drugu objavu, jedna rečenica koja se veže, objava 5039, jučer smo čitali tu objavu, kaže ovamo, prema tome, Otac govori, ovo je svjetlo čiste božanske istine. Prema tome svatko tko ljubi svijet i njegova zadovoljstva, tko stremi za materijalnim dobrima i jedino živi za njihovo stjecanje, pripada Božjem protivniku i također mu daje vlast nad sobom. Tko mu daje vlast nad sobom? Po Rimljanima 6.16, onaj koji mu se predaje. Kako mu se predaje? Tako da ljubi ono što je njegovo i time njega. O, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse, pa da ponovimo. Prema tome, svatko tko ljubi svijet i njegova zadovoljstva, tko stremi za materijalnim dobrima i jedino živi za njihovo stjecanje,
pripada Božjem protivniku i također mu daje vlast nad sobom. Ja mislim da mi moramo uočiti razdjelnu crtu. Ona je čvrsto dana, jasno povučena u Svetom pismu i on govori nama, a ovdje naglašava ono što je toliko važno za naš zemaljski život, ali ljudima izmiče. Zanimljivo kako, hvala tebi Isuse, baš te kušnje izdvaja kao Isusove kušnje. Baš zanimljivo, je li tako? Što to ima veze s nama? Da nije možda da smo i mi kušani na taj način? Hvala tebi Isuse, Isus je bio kušan u svemu kao i mi, samo što nije sagriješio. Po Hebrejima 4.15, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Vraćamo se sad na objavu 5.7.7.6, imamo mali ples između dvije objave. Pa kaže ovako, da kako, odmah obrana ljudi, pa da mi moramo živjeti u svijetu, pa ne možemo pobjeći svijeta, pa moramo obavljati stvari u svijetu, da kako, objašnjava. Da se vi ljudi nalazite usred svijeta, da kako? Da kako da se morate nositi sa svijetom dokle god živite na zemlji. Pazi, to je neizbježno. Mi dok smo u svijetu se moramo nositi sa svijetom, pazi. No koliko vaše srce sudjeluje. To naglašavamo na ovom seminaru, da mi moramo otkriti žudnju našeg srca, što nas doista pokreće. A to se otkriva kad vidimo koji je cilj naših nastojanja. Jer prema tom cilju mi usmjeravamo sve što činimo, da ga ostvarimo, jer u njemu vidimo najveće dobro i time se naša duša hrani. Hvala tebi Isuse, jer je u tom dobru njezin užitak. Dakle, koji je tvoj cilj, za koga ili što živiš, mi to moramo otkriti. Dakle, da kako da smo u svijetu, da kako da ne možemo pobjeći svijeta dok nas ne pozove, moramo živjeti, moramo raditi, moramo se brinuti za tijelo, za obitelj, hvala tebi Isuse, ali koliko vaše srce sudjeluje u tome, presudno je za to koliko ćete biti podani svijetu. On je rekao, ne budete u svijetu, nego rekao, ne ljubite svijet. Ali koliko vaše srce sudjeluje u tome, e to je presudno za to koliko ćete biti podani svijetu. Unutarnja težnja, to jest čežnja srca, računa se. A ako je ona usmjerena na svijet, o tome danas, svijet treba biti sredstvo do cilja. Ovo je vrlo jednostavno, danas ćemo to naglasiti, danas je taj dan. Ali ako nam svijet bude sam po sebi cilj, onda je žudnja našeg srca krivo usmjerena. Hvala tebi Isuse. I mi onda služimo svijetu i onome koji je gospodar svijeta i potpali smo pod njegov utjecaj i to je za nas smrtonosno. Dakle, a ako je ona usmjerena na svijet, podložni ste onome koji je njegov knez. Njega pismo naziva knez ovog svijeta. U Ivanu 16.11, volimo te Ise 14.30 i 12.31, pismo ga naziva knez ovog svijeta. Pazi, ako je ona, dakle, najunutarnija žudnja tvoga srca usmjerena na svijet. Volimo te Isuse, evo, ja sam neki dan pričao s nekim vezano za kupnju auta i kakav auto ti trebaš kupiti ili kakav auto ljudi kupuju. Ti se trebaš pitati koji je razlog da si kupio taj auto. To je vrlo jednostavno. Koji je razlog da si to i to napravio? Dakle, što te je pokrenulo? Zašto je bilo takvo ulaganje i takav odabir? Ja sam neki dan pričao u vezi jedne situacije na temu. Meni jedna osoba pričala kako je drugu osobu pitala, koja je došla sa nekim izuzetno skupim autom. Dobre, što je tebe pokrenulo da si to? Koji je razlog? Koliko dijelovi koštaju? O, volimo te Isuse. Mi jednostavno moramo naučiti razmišljati. Nije li tako? Sasvim izvjesno, jer većina ne znaju. Hvala tebi Isuse, i ako smo shvatili da investicija bila kriva,
onda investiraj drugačije prije nego što bude kasno. Hvala tebi Isuse, jeste razumjeli? I tako sve, i cipelice isto. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. A ako je ona usmjerena na svijet, podložni ste onome koji je njegov knez. Pa se ti misli, jer tad je vaše razmišljanje usmjereno zemaljski. Pazi sad ovo. A trebali biste težiti duhovnome. To nam je današnja tema. Slušaj, tad je usmjereno zemaljski, a trebalo bi biti duhovno. To su nasuprotna kraljevstva, kušnja u pustinji. Ovaj nudi, ti nadvladaj. To je svrha objave koju vidimo kao Isusove kušnje u pustinji, što je slikoviti prikaz duhovnog procesa u nama dok smo kušani s obzirom na te tri stvarnosti: tijelo, svijet i oholost. A trebali biste težiti duhovnome i stoga nadvladat materiju kako bi došli do duhovnog vlasništva. Dakle, ne može, danas ćemo naučiti i jedno i drugo, jedno na uštrb drugog. A mi baš nekako mislimo jedno i drugo. Jeste vi primijetili kakvi smo to mi? Pa ja za one koji misle da mogu tako, preporučam da uđu u druge Korinčane 6. poglavlje, stihovi 14-18. To je jedan vrlo, hvala tebi Isuse, konkretan paket stihova za one koji misle ulaziti u kompromis. I ne morate tražiti duhovno značenje, zato što ga nema. Tako kako piše, tako jest. I onda imate zone koji to nisu shvatile, koji su mlačni, koji sjede na dvije stolice, ili kako kaže Svedenborg, da su to oni koji žele služiti dva gospodara. Ja ga tu totalno hvatam i primam u srce. Otkrovenje 3 stihovi 15 i 16. I posljedica toga mlačnih je da su nešto znači izbljuvani. Kaže Isus da će ih izbljovati. Najprije ih Isus ne može izbljovati jer ih nije ni progutao. Za početak to mora biti slik. Ne može ih progutati jer mu ne stanu usta. Hvala tebe Isuse. No, ukratko, jasno, da razumijemo, to znači da nema mjesta u Kristovom tijelu. Ako nema mjesta u Kristovom tijelu, volimo te Isusa, a dva su tijela, onda vi zaključite u kojem onda tijelu ima mjesta za takve. Dobro, idemo dalje. Jedino, vraćamo se na objavu, imamo ples između ove dvije objave. Objava 5039, jučer smo je prvu čitali. Kaže, jedino osoba koja želi doseći Boga, živi duhovan život. I točno vidiš, i sad imaš vjernika. O Isuse, drž me da ne poskočim prije uvodne riječi molitve. Dakle, evo Isuse, hvala tebi Isuse. Dakle, ti točno vidiš kako je čovjek vjernik uredio dan. Kako si ga uredio? Danas ćemo to ukazati jasno. Naš odnos prema, hvala tebi Isuse, onome što posjedamo, prema našem životu, prema tijelu, točno ogledava kakva je naša kvaliteta ljubavi i kome služimo. Kako si uredio svoj dan? Fascinantno je meni kad vidim kako su vjernici uredili svoj život i misle da su vjernici. Ja ne znam samo u što vjeruju. Sigurno ne u Isusovo, idete za mnom. Ili nitko ne dolazi k Ocu osim po mene, po Ivan 8.12 i 14.6. Dakle, jedina osoba. Dakle, mi moramo nadvladat materijalno, stremi duhovnome. Dobro, tko je jedina osoba koja žudi doseć Boga, živi duhovan život? Vidi kako radi jasnu razdjelnu crtu. Ili, jedno ili drugo. Nema pomirbe. Zašto? Jedno su drugome nasuprotni, protivni i neprijateljski nastrojeni jedno prema drugome. Pazi, jedina osoba koja žudi doseć Boga, živi duhovan život. Dok naprotiv, ili tome nasuprot, sljedbenik Sotone, pazi, živi čisto svjetovan život na ovoj zemlji. Pazi, čak ako izgleda da je Božji predstavnik. Vi možete pogledat Božje predstavnike kako žive. O, volimo te Isus. I ako ne žive tako,
kao da ovo kraljevstvo nije njihovo, kao ni Kristovo, po Ivanu 18.36, i uredili su život po Mateju 6.33, da traže najprije to kraljevstvo, pa se onda bore protiv svega đavoljeg u sebi, koristeći silu Duha Svetoga, koja im je dostupna kao milost po Mateju 11.12, a ako to ne čine, onda nisu Božji predstavnici, nego đavolji koji su se samo maskirali u Božje predstavnike. Hvala tebi Isuse. Dok naprotiv sljedbenik Sotone živi čisto svjetovan život na ovoj zemlji, čak ako izgleda da je Božji predstavnik, slušaj sad ovo, nadvlada svijet, također znači nadvlada Sotonu. On nama ne daje drugu opciju. Mi ili nadvladavamo ili smo nadvladani. Vlada je glavna riječ, vlada nad nama. I ili mi nadvladamo njega ili on nadvlada o nas. Nema pat pozicije, remi nije moguć, ili ili. Dakle, nadvladac, dakle, ovo je poruka za nas, a Otac hoće, evo idemo u tom pracu, da mi damo poruku svijetu. Kome? Svjetovnim ljudima. Zašto? Pa ljubi. Zašto? Pa propašće, ako ovo ne razumije. Što ćeš ti napraviti? Nadvladat svijet također znači nadvladat Sotonu, koji je gospodar, evo ga opet, materijalnog svijeta. Mi smo to jučer objasnili, danas ćemo ponoviti tijekom predavanja, ponovo naglasiti kako je on gospodar materijalnog svijeta, utoliko što i dalje nezrela duhovna supstanca, dakle ukrućeno duhovno, pazi, zavezana u materiju, pripada njemu. Dakle, dok je materija materija i time zgusnuto duhovno zbog otpora protiv Bogu, u sebi je isti Bogu protivan duh kao i u Sotoni, i time kakvoće hranjive vrijednosti što se tiče, to sotonski duh. I gdje god se i koliko god se iz bilo kojeg razloga mi vežemo za materiju, mi smo se vezali za krivog duha. To za nas nije zdrava hrana, ako pričamo u kalorijama. To je otrovna hrana. Dakle, pazi sad ovo. Ona je, dakle, materija zasigurno još dio njega, budući da ona dijeli njegov duh. Dakle, mi ovo moramo razumjeti. Hvala tebi Isuse. Dakle, mi trebamo gledat, danas nam je to, to je danas je taj dan. Mi trebamo gledati, on to traži od nas, materiju i kontemplirati je čistog srca pred Isusom, da nam da objavu što je materija i zašto su ove upute iz Svetog pisma i ove objave tako konkretne, direktne, hvala te, opominjuće, upozoravajuće, vezano za ljubav prema materiji. Mi moramo razumjeti što jest materija. Znamo kako je nastala nakon pada, kad se duhovno ukrutilo, jer se usprotivilo Bogu oholosti, odbilo snagu ljubavi koja čini njegovu suštinu, i time izgubilo tu snagu, time život postalo beživotno, i to ukrućeno duhovno koje se pobunilo protiv Boga, koje u sebi otpor prema Bogu, time oholost je Bogu protivan duh, i to je materija. Kad više ne bude Bogu protivan duh, odmah više neće biti materija. I sad mi moramo sebe pita što mi radimo s tom materijom. Ko je gospodar te materije? O, volim. Ja mislim da ovo ljudi moraju znati. Što vi mislite? Hvala tebi Isuse. Dakle, ona zasigurno je još dio njega, budući ona dijeli njegov duh. Sad se ponovo vraćamo na objavu. Kako sam si ja fjesirio? Ja sam si to... spojio sam ja njih. Hvala tebi Isuse. Ja sam praktičan čovjek.
da mi bude lakše skakati. Objava 5.7.7.6, vraćamo se, tko obožava svijet, obožava Satanu. Dakle, materijalni svijet je njegovo kraljevstvo. Zašto? Ono u sebi sadrži palo duhovno koje mu pripada. Ovo vam crkve ne znaju, ne znaju ni naučnici. Vide da se miče nešto u materiji, ali ne znaju zašto se miče. Što mu je da ga je micanje? Micanje ga je tjapalo, kako bi rekli u mom selu. Hvala tebi Isuse, on je zatočen. Hvala tebi Isuse, i muka mu je u zatočeništvu, i gleda kako se osloboditi. Nije mu dobro u materiji, i u velikoj agoniji. Po Rimljanima 8 stihovi 19-22. Materija, to znači i naše tijelo, je palo Bogu protivno. Hvala tebe Isuse, duhovno, koje otpada zbog krivog usmjerenja volje i kvalitete, pripada Satoni, jer je njegov duh, jer Satona je Božji protivnik, i time sve protivno pripada njemu. I otkad se duhovno usprotivilo i otpalo, ono se ukrutilo, i zato je materija njegovo kraljevstvo. I mi to moramo kontemplirati, to znači duboko opet iznova o tome promišljati, dok ne dobijemo objavu u srcu što je to, pa vidi kako si u redio svoj dan u ovom materijalnom svijetu i kome služiš ili kome pripadaš. Dakle, on je, evo ga, on je gospodar materije, gospodar svijeta. Ovo vam crkve ne znaju, ali sad će doznat. Hvala tebi Isuse. On je gospodar materije, a ne znaju ni naučnice, a evo im prilike, mogu doznat. On je gospodar materije, gospodar svijeta. Slušao, i svatko tko služi svijetu, služi njemu. Svatko tko žudi svijet i tko se veže za zemaljska dobra, veže se za Satanu. I evo ga sad. I mora čut tu istinu. I svatko tko služi svijetu, služi njemu. Svatko tko žudi svijet i tko se veže za zemaljska dobra, veže se za Satanu i mora čut tu istinu. Evo ti je, ovo volimo, što ćeš ti napraviti? Kad vidiš ljude oko sebe, vjernike i nevjernike, obitelj, prijatelje, poznate, nepoznate, kako služe svijetu, potpali su svijetu, bežu se za materijalna dobra, dokazuju da im je duša mrtva, jer u njima nema. Zamisli, nema ljubavi. Što je kad nema ljubavi očeve u njima? Pa odsustvo očeve ljubavi, to znači smrt. Tko ne ljubi, ostaje u smrti, jel' tako? 1 Ivanova 2.15, 1 Ivanova 3.14 i 15. I mora čut tu istinu. Ja sam došao vama proglasiti tu istinu i pozvat vas u misiju. Ne u Afriku, kako neki misle, hvala tebi Isuse, išli bi na putovanje, nego u svoje okruženje. U osječku misiju volimo te Isuse, u slavonskog, gdje go, u kojem gož da ste selo. I mora čut tu istinu. On iz krivog, dakle on taj iz krivog obzira ne bi trebao biti pošteđen toga. Čega? Pa ove istine koje, evo čućeš sad si čuo, juče si čuo, prekiče si čuo, i večeras imamo dvije objave. Otac nam točno govori koju istinu, i da bude najbolji, kreće svaki odlomak sa vi ljudi. Pa onda evo, ako ne znaš govorit, većina ne znaju, pročitaj. Ako ne znaš, evo, hvala tebi Isuse, upiši se u školu, nauči čitat, pa onda čitaj. Mi ćemo ti platiti ovdje dopisnu školu. On iz krivog obzira ne bi trebao biti pošteđen toga time što bi mu se uskratila ta istina. Hoćeš ti uskratiti ovu istinu, Božju, očevu, čistu, od ljudi, tvoje braće u svijetu, zaslijepljeni od Boga svijeta, ne vide svjetlo evanđelja samo Krista, njegovu stazu života, jer su zaslijepljeni u ovom svijetu i hodaju stazom koja vodi u propast, po drugim Korinčanima 4, stihovi 3 i 4. Što ćeš ti napraviti? Koliko ćeš ti dati svijetu, Ivan 3, 16? Jer ljubav Božja ne miruje, ona ide, traži da bi našla što je izgubljeno, ide za izgubljeno.
izgubljenom ovcom. I ako je ta ljubav u tebi, ne možeš mirovati po Matej 18:11-14. I on iz krivog obzira ne bi trebao biti pošteđen toga što bi mu se uskratila ta istina. On, pazi koja, on je povezan sa Sotonom. Kako? Pa kad je vezan na krivi način sa svijetom. O tome danas. Danas je taj dan. The dan. Jer tu je problem. Problem je što mi ne razumijemo što je materija. Što je u njoj. Koja je svrha. Koji mi odnos moramo razviti prema materiji. Hvala tebi Isuse. On je povezan sa Sotonom. A čiji je sluga? Slušaj ovo. I sad ti gledaš tog čovjeka. I sad ti njega žališ. Pa žali ono što će mu se dogoditi. I on je povezan sa Sotonom, svjetovni čovjek, dakle svjetovni ljudi, a takvi su većina u crkvama su svjetovni, samo pričaju o duhovnome. To što oni pričaju o duhovnome ne znači da su duhovni. Recimo puno ljudi priča o ljubavi, ali ne znaju ljubiti. Jel' tako? Hvala tebi Isuse. Dakle, on je povezan sa Sotonom, a čiji je sluga, njegovu će sudbinu i dijeliti. Kada dođe sudnji dan, a dolazi. Hvala tebi Isuse. Evo Isuse, ja te molim za blagoslov narečeno. Da ove riječi poput plamenog slova budu upisane u duše ljudi koji su slušali Isuse. Ja te molim da izliješ svoje pomazanje moćno, da tvoj duh potvrdi ovu riječ u srcima ljudi ovdje i svih koji će slušati. Jer ovo je Isuse važna poruka od ozgo Isuse za sve pozemljare. Oni ovo moraju čuti. Isuse, ja pozivam anđele da siđu i da nose ovu poruku na sve četiri strane svijeta, gdje god nađu dušu koja iskreno žudi, da joj dostave Isuse ovu istinu, da je dovedu do svjetlosnih lokacija, da upoznaju ovu istinu, da izađu na svjetlo i da se spase prije nego što dođe dan određen od vječnosti, kad ćeš suditi žive i mrtve po djelima 17:31 i 2 Timoteju 4:1. Isuse, ja te molim da ti dotakneš moja usta svojom rukom, duhom svojim. Da mi ti staviš riječi u usta večeras, da one budu pune duha i života Isuse od tebe. Po Ivanu 6:63, Jeremiji 1 stihovi 9 i 10. I da te riječi bude u život, da ono što je pozaspalo da probude, da im zasvijetli Isus Krist, da ustanu iz mrtvih. Po Efežanima 4:15, Isuse, hvala ti na riječi koja je puna života i koja je svjetlo u ljudima koji su tu riječ prihvatili u srce. Po Ivanu 1:4, i tama je neće i ne smije nadvladat. Po Ivanu 1:5, amen. Isuse, ja se suprotstavljam svakom zlom ili nečistom duhu, upravljačima mraka na ovom svijetu. Po Efežanima 6:12, slama moć u ime Isusovo, izgonim ih odavde, zabranjujem da se vrate i očituju tijekom cijele večeri, da se odvija nesmetan protok riječi Božje, da teče voda života. Po Ivanu 7:38, napaja žednu zemlju ljudskih srdaca, da svi oni koji doista iskreno žeđaju da se napiju ove vode života i da više nikad ne ožedne, da ta voda u njima postane izvor vode koja vodi u vječni život. Po Ivanu 4 stihovi 13 i 14, Isuse, hvala tebi, tako će i biti tebi na slavu, amen. Oj, evo Otac govori istinu koju moraju čut, da bi je hvala tebi Isuse mi mogli njima dostaviti. Ovo ti je misija za tebe. Dakle, objava 5705, ozbiljno upozorenje. Materialistički stav. Ja bih htio da vi stvarno povežete stihove kako smo danas u uvodnoj riječi iznijeli tim redom. Prva Ivanova 2 stihovi 15-17, onda Jakovljeva 4:4 i onda Matej 6:24. I zaključite da postoji jasna razdjeljna crta i da na jednoj strani život, na drugoj smrt, i da ti biraš. Da ne možemo jedno i drugo, a mi bi baš htjeli. Moramo razumjeti što je to u nama, što žudi ono drugo. Protiv toga se moramo izboriti. I to je kušnja u pustinji. Dakle, ozbiljno upozorenje. Otac nam stavlja istinu u usta.
koju hoće da mi usvojimo, da nas oslobodi i onda da budemo istinski učenici koje šalje u svijet da istinu proglase svima, jer to su istinski učenici. Nije li tako? Po Ivanu 8.31 i 32 volimo te Isuse, i Mateju 28 stihovi 19 i 20 ozbiljno upozorenje, materialistički stav. Vi ljude, ja ne znam za vas, mene ovo uvijek pozicionira. Ja znam točno tko govori, kome govori, zašto govori. Vi ljude, mi smo ljude, usmjerili ste vaše poglede na svijet. Pogled bi ovdje bio žudnja srca. Jer vi znate da čovjek gleda kad ide cestom tamo gdje mu je žudnja srca, recimo, ide pa gleda. Je li dozvoljeno reći guzite? Hvala tebi Isuse, dok drugi ide i gleda aute. Treći ide, gleda izloge da bi nešto kupio. Četvrti ide, gleda izloge da bi sebe vidio. Hvala tebi Isus. Peti ide, gleda druge, da li njega gleda jer mu je super frizura. A šesti vidi prosjake na cesti. Sedmi je gladan pa gleda, hvala tebi Isuse, gdje je pekara. Žudnja srca usmjerava oko. Žudnja srca vlada nad nama, nad onim što mislimo i nad svim našim osjetilima. Promišljajte o tome i vidjet ćete da vam žudnja srca usmjerava osjetila. Tako i čujete, tako i vidite. Žudnja srca otvara ili zatvara oko ili uho, nije li tako? Hvala tebi Isuse, vi ljudi, usmjerili ste vaše poglede na svijet. Težite samo zemaljsko blago. Trudite se zadovoljiti samo tjelesne žudnje. O, volimo te Isus. I kao sve u redu. Krećete se jedino u području kojim vlada materija. No sve duhovno umrtvljujete. Ja mislim da otac točno zna da je situacija baš baka i nikaka drugačije. Ali vaše tijelo samo je čahura onoga što nastavlja postojat nakon vaše tjelesne smrti. Time omotač, ista je riječ, a govori o duše, stvarno ja. Ali vaše tijelo, dakle ono kojeg zadovoljavam i gledamo kako ga najprije namiri, što ćemo danas jest, kako se danas dobro namackati, napackati, kako se udobno smjesti da se odmorimo i tako cijeli dan oko tijela. Jeste vi kad razmišljali o tome koliko vremena, energije i novaca ide da nama tijelo bude dobro, ugodno, da on bude namiren? Jeste vi kad razmišljali? Hvala tebi Isuse. A ono je ipak ništa drugo, omotač za ono što nastavlja postojat nakon vaše tjelesne smrti. Vaše tijelo samo je na kratko vrijeme prebivalište za vašu dušu, a duša je ono što putem zemaljskog života treba dospjeti do zrelosti ili savršenstva, ista riječ. Koju vi dušu, koja dakle kroz tijelo u zemaljskom životu treba dospjeti do zrelosti ili savršenstva, koju vi međutim kroz vaš materialistički stav puštate da gladuje, i koja stoga u bijednom stanju ulazi u duhovno kraljevstvo. Zašto? Pa nije sazrila, nije se usavršila, nije se očistila, nije skupila snagu i nema istinskog života, odvojena od Boga zbog zloće i nečistoća, ne prima svjetlo i snagu i u velikoj agoniji, odsustvo života, najgora depresija koja je zemaljska puta, ne znam, miliona, već je zemaljska nepodnošljiva. I tako mi zbog svijeta puštamo da duša gladuje, da duhovno mre. Sundar Singh je pričao jednu zanimljivu priču. On je volio gledat prirodu i njemu je priroda govorila. Jedan cvijet na Himalajama, očaravajućeg izgleda i mirisa,
je smrtonosan za putnike, prolaznike koji mu se približe. Nitko nema tko prođe mimo njega ili sjedne pored njega koga taj miris tog predivnog cvijeta ne omami. I najprije Sundar Singh mislio da je miris otrovan, no nije, on omami ljude. I on je tek 10. 12. dana umro, ali od gladi i žeđi. I kaže Sundar Singh, koji odmah ima poruku evanđelja na to, tako i ovaj svijet, stvari ovog svijeta nisu same u sebi smrtonosne, ali ako nas zaokupe, opčaraju i zaboravimo na dušu koju moramo hraniti, razviti, naša duša duhovno umire. Ne zbog stvari, evo danas ćemo vidjeti, one su sredstvo do cilja, nego zbog naše krive žudnje, fokusa na stvari, one su nas omamile poput tog cvijeta koji doista postoji. I putnici umru, ne od tog mirisa, nego omamljeni od gladi i žeđi nakon 10-12 dana. A duša je ono što putem zemaljskog života treba dospjeti do zrelosti. To je ono, tražite kraljevstvo Božje i njegovu pravednost iznad svega i sve ostalo. Kojo? Pa sve ostalo u svijetu. O tome govori u Mateju 6.24 do 32, pa onda 33 i 34, na kraju ne brinete. I sve ostalo će vam se nadodati. Ali duša treba dospjeti do zrelosti. Koju naše tijelo omotava, ona prebiva u njemu. Koju vi međutim kroz vaš materialistički stav puštate da gladuje i koja stoga u bijednom ili mizernom stanju ulazi u duhovno kraljevstvo, duhovno mrtva. Materijalni svijet je područje zarobljenog duhovnog. Ono je zarobljeno i sad se više ne miče, time se ukrutilo. Kad nije zarobljeno u potpunoj slobodi svjesnosti djece Božje, pa je materijalni svijet zarobljeno, ograničeno, kažnjeno, osuđeno, duhovno, koje je jednom davno bilo potpuno slobodno, savršeno na sliku Božju. Tako mi trebamo gledati materiju, kao zatvorenike, kao zločince. Onda bi dobro učinili. Materijalni svijet je područje zarobljenog duhovnog koje vi kao čovjek naseljavate. Što? Materijalni svijet, evo nas. Pa moramo znati gdje smo, zašto smo tu, što je ovo i gdje ovo sve skupa ide. Ali koje je vaša posljednja stanica prije vašeg ulaska u duhovno kraljevstvo? Što to znači? Mi znamo na svjetlo čiste istine u svjesnosti da je duša prije ovog konačnog utjelovljenja u formi, kad se ponovo sakupila u cjelovito biće, dakle u ljudskom biću, putovala kroz cijelo stvaranje u rastavljenom stanju, kroz mnoge forme, što više kroz cijelo stvaranje, i onda ovo sad njezino zadnje, znači zadnja stanica gdje ima priliku potpuno se osloboditi od svakog ograničenja i ponovo ući u slobodu djeteta Božjeg. Zato i kaže u spomenutim Rimljanima 8.19.22 da cijelo stvaranje trpi u agoniji sve do sad čekajući ovo objavljenje sinova Božjih. Volimo te Isuse, sve, pazi, sve dok je duh svijeta u vama tako snažan da vi uvijek žudite samo materijalno blago ili dobro, da stvarate i radite samo za ovaj zemaljski svijet, robovi ste materije. A trebali biste kao gospodari nad materijom, to nam je tema, nju prevladati. Dakle, naš zadatak je da nadvladamo materiju kojom smo okruženi, ne samo u svijetu, nego i tijelom, i po kojoj hodamo. Mi ne možemo pobjeći svijet. To kaže spomenuta objava 5776, kaže svijet ne možete zaobići, nego ga morate nadvladati. I to nadvladavanje su slikovno kušnje u pustinji našeg Isusa, a cijela drama je u nama. Isus u nama i vrag u nama.
Mi moramo nadvlada sve vražije što u nama, a to je oholo, sebičnost i požuda. Jeste razumjeli ovo? I to nas prati sve dane ovog života dok smo u tijelu i moramo stalno nadvladavati. I to je naš zadatak. Kada bi nadvladali, moramo razumjeti sa kime ili čime se borimo i ko je na našoj strani i kako se ulazi u taj boj da bi pobjedili. Dakle, sve dok je duh svijeta u vama tako snažan da vi uvijek žudite samo materijalno blago, da stvarate i radite samo za ovaj materijalni svijet, robovi ste materije, a trebali biste kao gospodari nad materijom nju prevladat, nadvladat. Ovdje kaže u objavi 5.7.7.6, a trebali biste težiti duhovnome i stoga nadvladat materiju kako bi došli do duhovnog vlasništva. Nema drugog načina. Stječemo duhovno vlasništvo kada nadvladavamo ono što je Bogu protivno, time materijalno, bez obzira da se radi o tjelesnom ili samom materijalnom. Svu vašu, ovo je jako važno, svu vašu životnu snagu, dakle to je životna snaga koju mi percipiramo kao život u nama, to nam je dano na posudbu i bit će nam oduzeto ako zloupotrijebimo, a zloupotrebljavamo ako koristimo van božanskog reda protivno Božoj volji, a to činimo kad ljubimo sebe i svijet. I sva ta snaga koju imamo za te griješne postupke ili postupke van božanskog reda ljubavi će nam biti oduzeta, a bit ćemo svjesni i bit ćemo bez snage. I to je najveća agonija koju u sebi pripremaju svi svjetovni ljudi kroz krivo usmjerenje žudnje svoga srca. Dakle, jako je važno, sjećate se vrijeme, energije, novaca, djene, jako je važno da razumijemo da nam je životna energija koja oživljava nas i tijelo dana na posudbu, da je upotrijebimo ispravno. Zašto? Pazi, svu vašu životnu snagu koristite samo zato da jačate kralje kraljevstvo protivnika Boga. To bi bilo kraljevstvo ovog svijeta, ako žudite svijet i njegova dobra. Dakle, ako mi koristimo tu snagu za svijet i njegova dobra, za ugađanje tijelu, za vlastiti užitak, hvala tebe Isuse, onda mi životnu snagu zloupotrebljavamo i kroz nju krivim usmjerenjem volje jačamo kraljevstvo protivnika. No životnu snagu, ovo je važno, trebate koristiti za skupljanje duhovnih dobara. Za stjecanje blaga za vječnost. To znači za činjenje dobra, za služenje u ljubavi. Svu snagu, to znači tražite kraljevstvo ljubavi prije svega. Svu snagu, dakle to treba biti. Nema stvarno doista istinskog kršćanina, nema, koji ne živi Mateja 6.30. On je njemu Isus nije gospoda. Kad mi doista predamo život Isusu, onda Isus na prvo mjesto. Mi obavljamo u svijetu tamo, hvala ti Isuse, što moramo, što je naš talenat, hvala ti se, tu se izrazimo da bi zaradili, da bi mogli u svijetu održavati tijelo i stanište svoje, da bi mogli obaviti zadatak koji nam je dan da duša sazrije, ali doista suštine što se tiče, mi smo svi radnici u vinogradu. Mi svi trebamo prvi zadatak imati rad na duši. Sve drugo je sporedno. Ja bih rekao da je drugo kao odijelo, odjeća, frizura. Ali ovo glavno, mi ne smijemo ispuštati iz vida. Dakle, no životnu snagu trebate koristiti za skupljanje duhovnih dobara, za stjecanje blaga za vječnost i slobodnom voljom trebate se odvojiti od dobara koja su prolazna i koja će vam jednom biti oduzeta. Ne možemo mi to uzeti sa sobom. Sjećate se, nazvao ga ludi čovječ.
čovjeka kojemu je krenulo, pa je napravio veće žitnice da pospremi, da ima za mnogo godina. Duši je svoj rekao, jedi, pi, uživa. I te noći mu se duša oduzela. Bog mu je rekao, luđače, kome će sad prepast ono što se skupio? I tako biva svakome ko se ne bogati kod Boga, nego preskrblio za sebe zemaljsko blago. Po Luki 12, stihovi 13-21. Nije li tako? Svakome će biti tako. Pazi, ta... Vi ćete se morati odvojiti hvala tebi Isuse, jer ih ne možete ne možete ih ponijeti za sobom u vječnost. Vašu životnu snagu, dakle svu našu životnu snagu od ujutro do, kad vidiš kako u danu raspodjeljuješ svoje aktivnosti, znaš kome služiš. Razotkrivate tvoj dan, usmjerenje tvog dana, što činiš sa tijelom, što činiš sa materijalnim koje imaš, što činiš sa svojim vremenom, to te razotkriva. Mi moramo naučiti sebe sagledati, sebe prosuditi, da nas on ne mora suditi zajedno sa svijetom. Po prvim Korinčanima 11.31 riječ nam pomaže, ako je od njega puna hvala, ti se duha svjetlosti prodire duboko, dijeli dušu od duha, razotkriva misli i nakane srca, da nam pomogne. Po Hebrejima 4.12. Vašu životnu snagu trebate pravilno upotrijebiti i stjecati neprolazna dobra s kojima možete raditi u duhovnom području. Jedino tamo što nosimo je duhovna snaga i svjetlo koji čine život duše da može nastaviti služiti u ljubavi i sazrijevati da postigne svoj uzvišeni cilj, a zato je treba samo svjetlo i snaga što je život od Boga, a to mora sebi preskrbiti na zemlji pravilnom upotrebom posuđene životne snage, a to se čini tako da ona dijeli, kako kaže u 1. Timoteju 6, stihovi 17-19, bogatima na ovom svijetu reci da se ne ohole i ne uzdaju vremeno bogatstvo koje je nestalno, nego u Boga, Boga živoga, kaže Varaždinska, koji svima daje obilato na uživanje. Hvala tebi Isuse, neka dijele, neka se uče dobroti, neka se bogate u dobrim dijelima i na taj način za sebe pripreme temelj za budući život u vječnosti. I hvala tebi Isuse, jasno nam govori. I zato mi trebamo uložiti danu nam na posudbu životnu energiju. Ako ne, što nas priječava? Pa mi moramo zaći u sebe. Dobro, ako ne, pa koji je razlog? Mora biti neki razlog, uzročnik neki, neka sila mora biti. Vašu životnu snagu trebate pravilno upotrijebiti i stjecati neprolazna dobra s kojima možete raditi u duhovnom području i koja za vas predstavljaju bogatstvo koje će vas uistinu učiniti blaženo sretnima. Pa nije li već na zemlji kad je čovjek u svjetlu i snazi da je hvala tebi se najbogatiji? Zamisli kad si u svjetlu i snazi, pa ti je sve jasno i ne umaraš se, zdrav se. Znaš koliko bi ljudi dali za to? Pa sve. Hvala tebi Isuse. Vi ste više od svih materijalnih tvorevina. Jer one su samo stvorene za vas da bi vam poslužile u vašem usavršavanju. Druga objava je više o tome. Dakle, sve je stvorio, mene je to oduševilo. Kad se ja vidim da on sve stvorio za mene, da mu se vratim, ja sam se stvarno, evo iskreno, doista zaljubio. Ali stvarno. I još me nije pustila. Dakle, kad sam ja shvatio, a jesam, da je on sve stvorio samo da me vrati k sebi, pa mene to oduševilo. Ha. O Isuse, moj dobri. Jer one su samo stvorene za vas da bi vam poslužile u vašem usavršavanju. Kako? Pa da nadvladamo. Tu su da nas kušaju. Evo ga opet. No, vi ljudi, to smo mi, ne spoznajete njihovu vrijednost. Čega? Materijalni stvar. Težite svijetu umjesto da ga, svijet, prepoznate kao nešto što vam može omest vaš duhovni razvoj. Dakle, mi se duhovno razvijamo ili sazrijevamo kad nadvladavamo đavolje u materiji i kroz nadvladavanje se čistimo od đavoljeg u nama, kojeg smo puni dok je kriva ljubav u nama. Nije li tako?
No vi ljudi ne spoznajete njihovu vrijednost, dakle materijalne tvorevine, težite svijetu umjesto, to nam, to je danas je taj dan. Mi jednostavno moramo naučiti prepoznati što je materija, za što služi i koji bi odnos trebali s njom uspostaviti da nam služi za sazrijevanje, a ne da nas porobi i da nas povuče hvala tebi Isuse u bezdan. Umjesto težite, umjesto da ga prepoznate kao nešto što vam može omest vaš duhovni razvoj, vi služite materiji umjesto da ona vama služi. I opet razdjelna crta, dva gospodara. I mi tako trebamo gledati svaku stvar. Svaku stvar. Dobro, ili ja služim ovoj stvari ili ova stvar služi meni? Hvala tebi Isus. Ja mislim da bi mi mogli razviti taj način razmišljanja, da nam je to dostupno. Vi služite materiji umjesto da ona vama služi, dozvoljavate da ona gospodari vama i postajete slugama materije. A čiji smo sluge? A ako smo sluge materije, pa on je gospodar materije, gospodar svijeta. Aha, uvolimo te Isuse. Vi služite materiji umjesto da ona vama služi, dozvoljavate da ona gospodari vama i postajete slugama materije, a to znači, evo ga, evo zašto govori. Dobre, hoćeš ti ovo čut? Što ćeš ti napraviti? Zašto ovo otac govori? Zašto on očekuje da mi podignemo glas? Dobre, vi postajete slugama materije, ste spremni? A to znači da duši u sebi, da duši u sebi pripremate smrt. E zato, jer ljubi izgubljene ovce, on šalje glasnike u susret, da ih pozovu. A kroz to znači da duše u sebi pripremate smrt. Da je ona obavijena gustom čahurom, to znači ovojnicom, ista riječ, kad uđe u onostrano, tako da, kad umre, da svjetlosna zraka, duha Božje ljubav, ja dodajem, ne može prodrijeti kroz tu ovojnicu i stoga duša nevjerojatno pati sve dok ta čahura ili ovojnica nije razgrađena, što može trajati vječnostima. E to mi trebamo misliti kad mislimo o sebi. I onda kad smo sebe dobro razumjeli i popravili, onda kad mislimo o drugima. Točno to. Zato nam daje objavu. Mi moramo svaku misao dovesti do pokornosti ovoj objavi i onda imati tu objavu kao misao i onda s tom mišlju služiti Isusa, ne svojom pameću. Ovo mora biti program našeg kompjutera. I onda tako idemo u svijet i onda ništa drugo. Mi njima predajemo što je on nama dao. Nemamo mi sad tu što puno filozofira. Točno to moramo predati. Točno to moramo predati. To znači mi imamo misao Kristovu. Ne, ja imam svoju misao, pa tu i tamo neku Kristovu krivo povezanu, pa svoju misao, I zašto mene niko ne sluša? Pa svoju misao, pa nije Isus s tobom da ti da snagu riječi. Sam si kriv što Duh Sveti Boži ne teče kroz tebe pa poveže tvoje riječi u smisalnu cjelinu, da to ljudima zvuči zdravo logično, da ih osvojiš, pokoriš i hvala, da osvojiš za Isusa, da prihvate tvoju mudrost kao nadmoćnu. Hvala tebi Isuse. Dakle, a to znači da duši, dakle ako krivo usmjeravamo volju, pripremate smrt, da je ona obavijena gustom ovojnicom kad uđe u onostrano, tako da svjetlosna zraka ne može prodrt kroz tu ovojnicu i stoga duša nevjerojatno pati. Zamislite, nevjerojatno. To znači koliko god da bi se ispričalo da pati, mi ne bi vjerovali. Sve dok ta ovojnica nije razgrađena, što može trajati vječnostima. Slušaj, ima i gori scenarij. Ako čak ta ovojnica još više ne otvrdne i za dušu više nema mogućnosti da se nje riješi, što onda? Pa onda ponovno prognanstvo. Ima i ta još gora opcija.
I evo sad mi s ovom svjesnošću, nemojte molim vas okrenuti najprije sebe. I onda sve oko sebe. Zašto? Pa evo, ja sam stvarno došao poruku od oca predat svima vama i svima koji slušaju, jer ovaj mora čut tu istinu i mi ne bi trebali imati nikakav lažni obzir pa mu uskratiti tu istinu, jer mu štetujemo time. Možemo mu činiti dobro, a ne činimo. To je grijeh omaške po Jakovljevoj 4.17. Evo ga opet. Vi ljudi, otac govori, ne znate što činite vašoj duši ako ste nastrojeni zemaljski materijalno. Ako se uvijek trudite stjecat samo materijalna dobra, ne znamo koja je to šteta za dušu. Evo sad je malo samo odvrnuo da vidimo malo koja je to šteta. Ma prepoznajte prolaznost toga što vas okružuje i mislite na ono što je neprolazno. Ne živite vaš zemaljski život uzaludno, jer to je uzaludno proživljen život, promašen. Tu smo da bi se oslobodili od materije, a što smo učinili, ona nas još više zarobila. Ja mislim da je to promašen život. Tu smo da bi se oslobodili, a ona nas još više zarobila. Tu smo da bi kroz nadvladavanje postigli savršenstvo, a mi poraženi, još smo se više hvalati i se udaljili. Retardirali cijeli proces razvoja koji se odvija u zakonitom redu, u stvaranju. Ne živite vaš zemaljski život uzaludno, jer on vam je dan samo za sazrijevanje duše. Ista riječ na njemačkom, usavršavanje. Jer on vam je dan samo za sazrijevanje ili usavršavanje duše, onog duhovnog u vama koje može koristiti samo duhovnu hranu kako bi se razvijalo, da bi bez te čahure ili ovojnice moglo napustiti tijelo kada dođe vaš čas. Amen za prvi učiteljski materijal. Najbolje tek dolazi. Hvala tebi Isus. A mi volimo kad se učiti. Ja sam dobio dojam kad je bio seminar u Zagrebu. Hvala tebi Isus. Kad su učiteljski materijali ovako moćni, da ja mogu samo mahat ovako učiteljskim materijalima, svi zli duhovi će izaći sa te. Hvala, iš zli duhovi, iš. Volimo te Isuse. Dakle, objava 5.08.7. Svijet, pazi, nastavljamo, samo sredstvo za postizanje cilja. Ili postignuće cilja. Ne smije biti sam cilj. Onda smo premašili. Dakle, ajmo ovako, sad počinjemo onu glavnu, ja bih rekao, glavnu praktičnu poruku. Znači, mi sa svime što imamo, bilo u materijalnom, a uključuje i naše tijelo, uključuje i duševno, ali ovdje je problem, mi trebamo, dakle, sagledat sebe i sa svime što imamo pred Isusa, pred njegov, hvala ti se, pred njegovu volju, svjetlo njegovo, i pitat se, dobro, da li ja ovo koristim da postignem cilj zbog kojeg živim na zemlji, time da sazrijem, ili mi je ovo cilj? Ako mi je ovo cilj, vrag me zel. I to nije dobro za mene, i to dugi niz godina mogu otplaćivati kad umrem u tom stanju. E tako moramo razmišljati. Dakle, svijet samo sredstvo za postizavanje cilja, i onda tri točkice, nadvladavanje materije. Dakle, ako ne nadvladamo, ostajemo nadvladane. Svijet vam nikada ne daje ispunjenja. Pošto vam on na koncu, to bilo na kraju, uzima sve zemaljsko blago koje posjedujete. Meni se posebno sviđa ta riječ, to koristim u spomenutom Luki 12, volimo te Isuse, 31,
12.21 kod spomenutog luđaka i onda kasnije u ovom 1. Timoteju 6.17-19 koristi riječ Bog, nije se bogatio kod Boga u negativnom, a tamo kaže neka se bogati kod Boga. To, meni je to izuzetno moćna stvarnost koju mi trebamo usvojiti. Dakle, da li ovo što ja činim za skupljanje duhovnog blaga i time se ja bogatim kod Boga i gradim sebi temelj za budući život u vječnost, ili se ja bogatim ovdje što će me koštati ako to tako ostane? Dakle, mi moramo razumjeti da postoji jasna razdjelna crta i da mi sebe moramo sagledati na tom svijetu. Dakle, svijet vam osigurava vaše fizičko tijelo, ali ne dušu. A kad fizičko tijelo propadne, duša na vratima vječnosti stoji siromašna i gola. Ako sebi na zemlji nije stvorila duhovna blaga, kako? Pa kroz, hvala ti, ispravno korištenje životne snage, kroz nesebično služenje bližnjemu za njegovo dobro, sa svime što nam je dano na mudro upravljanje, vrijeme, energija i materijalno. Svijet vam samo na izgled daje, a u stvarnosti vam uzima. Što? Pa živo duše. Svijet vam samo na izgled daje, a u stvarnosti vam uzima pravo na vječni život. Vi se do duše, evo ga, nalazite usred svijeta. On vam je na izvjestan način dan kao mjesto boravka i duša je morala pristati na to da u ovom svijetu provede jedno ispitno vrijeme. Jer ovo je vrijeme kušanja za našu volju koja nam se ponovo vratila nakon vječnosti kad smo bili zarobljeni i bez slobodne volje u stvaranju. I duša je vidjela svoj život prije utjelovljenja i pristala na njega, na ovo ispitno vrijeme. I onda se utjelovila, pri čemu joj se sjećanje oduzima i mora svoju sudbinu proći u neznanju i donijeti u svim situacijama mudro uređenim, idealno za nju, kako bi postigla konačni cilj, mora u svim situacijama donijeti ispravnu odluku volje. E, to je ispitno vrijeme. I sad mi znamo, još smo cijeli seminar držali na temu slobodna odluka volje, imamo cijelu knjižicu na temu što je 66, volimo te Isuse, i u knjizi Bog je ljubav je to predzadnje poglavlje. I sad mi to znamo i opet se ne sagledavamo na ispravan način. A ona, duša, to ispitno vrijeme može proći sa uspjehom ako čovjek na zemaljski svijet i gleda baš kao na sredstvo za postizavanje cilja. Dakle, mi ne možemo postići cilj zbog kojeg živimo na zemlji bez ovog svijeta u kojem živimo, jer on nam je dan za kušanje naše volje. Time se naša volja kuša kad je suprotstavljena sa žudnjama ovog svijeta. I mi postižemo cilj ako ispravno donosimo odluku tim kušnjama i time nadvladavamo. I to su Isusove kušnje u pustinji, što je u principu božanska drama u nama, borba između zla i dobra u nama. I mi moramo nadvladati kao što je Isus nadvladao. A Satana služi kao kušač da nam se volja ispita. Govorili smo o njegovom utjecaju koji mu se mora vratiti nad palim duhovnim koji mu još pripada. On služi kao kušač u tom planu, sparing partner, i mi moramo nadvladati i onda sazrijevamo. Nema sazrijevanja i time koračanja prema cilju osim kroz nadvladavanje. A dobro, što ako ne nadvladamo? Pa udaljavamo se od cilja. Mi to moramo osvijestiti, zato smo tu. To prožima sav naš život, svaki trenutak dana mi smo u tom svijetu i stalno nam rak prilazi kroz ta tri kanala, požuda tijela, požuda oči, oholo života, i mi uvijek moramo biti spremni kao Isus. Čuj ti vraže pisane, daj, ako ne znate citirati, pa imaj uzas. Fino papirić,
sa stihovima iz pisma i čitaj vragu. Mislim, bitno je da mu proglasiš. I ti u svim situacijama sagledaj sebe kroz riječ Božju i kažeš u ime Isusa Krista, a di je taj vrag? Pa evo katedraška, da ti ne kažem što tu ti je vrag. Sa svih strana te prilazi, samo čeka priliku. I sad ti moraš nadvladat i jedino kroz nadvladavanje ti sazrijevaš, jer nadvladavanje onoga ispred tebe, ti nadvladavaš ono što je u tebe. Time odnos prema onome što je izvan tebe dokazuje ono što je u tebe. Dokazuje kakve si kvalitete, što upravlja tome, kome služiš. Ovo je baš jako važna ova jednadžba. Hvala tebi Isuse. Dakle, a ona, duša, to ispitno vrijeme može proći sa uspjehom ako čovjek na zemaljski svijet i gleda, znači moramo ispravno gledati, baš kao na sredstvo za postizavanje cilja, kao ispitno sredstvo, ako ne dopusti da svijet zagospodari njime, nego čovjek neprestano ostaje njegov gospodar. Evo ga. Kad ne dopušta da postane rob onoga što ga okružuje. Znači tijelo i svijet. Nego uvijek s obzirom na svoj zemaljski zadatak, dakle mi nikad ne ispuštamo cilj iz vida, pa sve vidimo kao sredstvo do cilja, a shvatili smo na ovom svjetlu koji moramo imati odnos prema onome što je sredstvo do cilja, da se primičemo cilju i evo ti ga, moramo nadvladati što? Pa požudu tijela, požudu očiju i oholo života. Nema milimetra napretka bez nadvladavanja toga zla u nama, jer je napredak u stvari promjena stanja k savršenstvu. I točno vidiš po tome kako su ljudi uredili svoj život, da li su shvatili koji je njihov životni zadatak i koji je njihov cilj i čemu streme i time tko je njihov gospodar. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Dakle, ako, dakle, on može postići taj cilj, ako na svijet i sve u svijetu, dakle, svijet i sve u svijetu, ono, znaš, ono protivno, gleda kao na sredstvo do cilja, ako ne dozvoli da svijet zagospodari njime, nego uvijek, uvijek i neprestano ostaje njegov gospodar, kad ne dopušta da postane rob onoga što ga okružuje kao čovjeka, hvala te Isuse, nego uvijek s obzirom na svoj zemaljski zadatak gleda nadvladat zemaljsku materiju. Kad ju ispravno koristi tamo gdje mu ona stoji na raspolaganju. Ali u skladu sa Božjom voljom, pomažući tako i samoj materiji do spasenja. Opa! Ako sve zemaljski materijalno gleda kao ono što u stvari jest. Vratit ćemo svoje misli. Osuđeno i zatočeno duhovno, koje isto tako ide putem spasenja i zahvalno je za svaku priliku aktivnosti služenja. Evo važne ideje. Dakle, čovjek treba na sve oko sebe materijalno gledat kao na palo duhovno i kao sredstvo do cilja, ako nadvlada tu materiju i time se on koristi njome kao gospodar i time materiju ujedno što je palo duhovno kroz služenje daje priliku da se i ona iskupi, ubrzava proces sazrijevanja, jer materija tom prilikom vođena od strane čovjeka i sama služi, a povratak je uvijek kroz služenje. I točno ovdje vidiš po tome kako ljudi koriste materiju, da li služe, hvala tebi Isuse, ili su oni potpali pod ropstvo te materije. I na taj način ljudi ugrožavaju i samo stvaranje koje zbog ljudi i njihove neljubavi jako trpi. Tako da kraj koji dolazi nije samo zbog ljudi nego i zbog materije. Jer je cijelo stvaranje retardirano u razvoju zbog retardiranih u ljubavi ljudi koji ne koriste materiju ispravnu svrhu, da joj daju korisnu funkciju služenja
i time vode k njezinom odredištu, što je hvala tebi Isuse, oslobađanje od otpora i oholosti kroz služenje, nego oni toj materiji daju još tvrđe okove. Hvala tebi Isuse. I na taj način ona još više pati. Dakle, kad ju ispravno koristi tamo gdje mu ona stoji na raspolaganju, sad govori o materiji, ali u skladu s Božjom voljom. Znači, koristiš je, da li je to Božja volja? Kako ja koristim? Pomažući tako i samoj materiji do spasenja. Kako? Ako je koristim gdje mi je dostupna prema Božoj volji. Kako? Da joj dam korisne funkcije služenja. Kome? Po sebi i drugima, stvaranju. Ako sve zemaljski materijalno gleda kao ono što u stvarnosti jest, a što to zemaljski materijalno u stvarnosti jest? Osuđeno i zatočeno duhovno, koje isto tako ide putem spasenja i zahvalno je za svaku priliku aktivnosti služenja. I time ako pravilno koristimo materiju, kako? Pa funkcije služenja koje gleda u konačni cilj. Vrlo jednostavno. Po Božoj volji. Božja volja je sve što vodi ka cilju. Sve stvari koje ne vode k cilju, od strane ljudi, hvala ti Isuse, nisu pravilno upotrebljeno materijalno. Vrlo jednostavno, za početak. E onda materija nikad neće zagospodariti nad čovjekom. Onda će on za sebe tražiti nešto što mu se čini vrijedno stremljenja, jer je neprolazno. Što? Pa duhovno blago. Mi u svemu trebamo gledati kako pretvoriti ono što imamo u duhovno blago. I na taj način se bogatiti kod Boga ili skupljati duhovno bogatstvo. Jer to je jedina valuta koju nosimo tamo. Duhovna valuta. Vi znate, ko što ja znam, ako ste ikad putovali, kad iz naše države nosimo kunice u neku drugu državu gdje kuna ne radi, džabe nam pune. Hvala tebi Isus. Jeste razumjeli? Dakle, onda će on duši dostaviti blaga koja znače istinsko bogatstvo i ostaju joj sačuvana i nakon odlaganja fizičkog tijela. Samo duhovno bogatstvo. Kako? Pa pretvorba kroz nesebično služenje materijalnog, hvala te Isuse, u istinsko duhovno bogatstvo. S tom spoznajom čovjek ne gleda na materiju. Zašto nam daje spoznaju? Pa da ispravno razmišljamo i gledamo na sve oko nas. S tom spoznajom kojom, pa evo ovom koju ovdje na ovom seminaru primamo, s tom spoznajom čovjek ne gleda na materiju kao na ispunjenje svoje žudnje. Ona mu je samo nužno sredstvo za uspješno prevaljivanje zemaljskog puta. Kako? Pa nadvladavanje, ispravno korištenje funkcije služenja. Pa tako i svijet za njega gubi vrijednost sa svim svojim čarima i privlačnošću. Kako? Kako svijet gubi za njega vrijednost sa svim svojim čarima i privlačnošću? Pa kad ima pravu spoznaju i odnosi se prema svijetu na ispravan način, kao na sredstvo prema cilju. Jel' tako? Sasvim izvjesno. Hvala tebe Isuse. On zna da su to samo prividna dobra, a istovremeno i jaka opasnost za gubitak nepropadljivih dobara. Stoga, evo ga, objašnjava, ne trebate ljubiti svijet, tako smo počeli. Stoga, ili prema svemu rečenom, ili kako slijedi nakon svega rečenog, ne trebate ljubiti svijet. Jer ta ljubav samo vam donosi gubitak vječnog života. Ponovit ću, ovo je baš jako važna izjava. Stoga, dakle, nakon svega rečenog, ne trebate ljubiti svijet. Trebate ga koristiti, ili trebamo ga koristiti ispravno. Jer ta ljubav samo vam donosi gubitak vječnog života. Vi ga trebate naučiti spoznat kao ono što jest. E zato se ovaj seminar zove Gospodar ovog svijeta. Ovdje učimo, hvala te Isuse, spoznat što svijet jest, da bi u odnosu na njega
uspostavili ispravan odnos, da nam služi kao sredstvo do cilja i da možemo drugima pomoći na taj način. Vi ga trebate naučiti spoznat kao ono što jest, kao područje protivnika Boga, kao koncentrirano, nezrelo, duhovno, koje ovo već zrelije duhovno ponovo želi srozat dolje k sebi. Znači, koncentrirano duhovno područje protivnika, koje to duhovno i đavo kroz to mamljenja, o čemu smo jučer govorili, želi već zrelije duhovno, a to je naša duša, kroz mamljenja da se vežu, povuć dolje. Pa mi moramo to spoznati. Vi ga trebate prepoznat kao lažno i nazovi svjetlo, zbog kojeg vaše duše ne bi trebale prepoznat pravo svjetlo. Dakle, obmanjujuće, zasljepljujuće svjetlo. Tako ga trebam prepoznat. Omamljujuće. Trebate znat da će svijet jednom propast i vi radi toga morate težiti onome što je nepropadljivo. Sjećate se kraj misli iz 1. Ivanove 2, stihovi 15 do 17, jer svijet i njegova požuda prolazi, propada, a sam onaj koji vrši volju Božju ostaje do vijeka. E onda će zemaljski svijet za vas prestat biti opasnost. Kad? Pa kad ga spoznamo kao područje protivnika koncentrirano duhovno, koje nas želi povući dolje, shvatimo da nam je sredstvo do cilja, da moramo imati odnos prema njemu, da ga nadvladamo, e onda više ono nije opasno za nas. Vi ćete naprotiv i sami, o Isuse, i sami moć mnogo pridonijeti tome da i zemaljskoj materiji pomognete u razvoju prema gore. Dakle, još ćemo i mi pomoć materiji, zarobljenoj braći i sestrama, kako? Pa da usmjerimo tu materiju ispravno, da služi i na taj način ju pomažemo u razgradnji i spasenju. Na taj način joj pružate priliku da služi, to jest materijalnim stvarima dajete njihovu namjenu, tako što stvarate korisne predmete, kako bi duhovno u njima služilo i time se kretalo prema gore. Jer je put prema gore samo u služenju. A mi pomažemo materiji koja je još zavezana, tako što je usmjeravamo kroz služenje prema gore. Volimo te, Isuse. E sad opet, možemo vidjeti u ogledalu stvari koje posjedujemo, kako ih upotrebljavamo, kome mi doista služimo. Ako nam stvari nisu korisne za služenje i pomaganje, to dokazuje da smo robove materije i da smo potpali pod vlast svijetu i onome koji je gospodar svijeta. Tako da nas i one stvari koje imamo izdaju za što ili za koga nam služe, to je ogledalo onoga kome mi služimo. Tko upravlja nama, jeste li razumjeli ovo? Jer logično, ako mi te stvari koristimo ispravno i nemamo nego ono što nam služi, logično je da služimo pravom gospodaru, jer se njegova vladavina očituje kroz nas u upravljanju tim stvarima. I obrnuto, ako služimo krivom gospodarima, vlast nad nama, to se odražava kao ogledalo na svime što imamo u materijalnom, pa onda to ne koristi pravu svrhu, nema pravu funkciju služenja i to nas izdaje doista kome pripadamo. Pa uočite to. Gledajte, evo ga, gledajte, evo konačna uputa. O Isuse, volimo te, evo sad, upravo će sad on nama dati konačnu uputu. Dakle, nakon svega ovo bilo ono što se zabilježi zlatnim slovima. Sad on gleda, gledajte, on kaže gledajte ili nastojte, gledajte. Dakle, nakon svega rečenog, gledajte da sve privedete, gledajte da sve privedete njegovom određenju, određenje da se produhovi i usavrši. Mi moramo razviti svjesnost na ovom svijetu da mi otežavamo povratak zavezanom duhovnom u materiji ako mu ne damo priliku ispravno služiti.
Ako mu ne damo funkciju pomaganja, mi mu otežavamo put, retardiramo i povećavamo agoniju. Gledajte ili nastojte da sve privedete njegovom određenju. A određenje za sve je produhovljavanje, usavršavanje, sazrijevanje kroz služenje u ljubavi. I pri tome mislite, ovo su upute konkretne, znači daj nam konkretnu uput. I pri tome mislite, pri čemu? Pa da nastavimo sve privesti njegovom određenju. I pri tome mislite prije svega na svoju vlastitu dušu. O, volimo. Jer sam ja vam rekao da prije svega moramo misliti na vlastitu. Sjećate se? Nemoj prvo misliti na njihovo. Čekaj, stani, moraš prvo sebe locirati. Najprije sebe nađi. I prije svega mislite na svoju vlastitu dušu. Kud će moja duša ako mrem večeras? Hoće li ona moći stati pred sudište i opravdati se za ono što je učinila u tijelu? Bilo dobro, bilo zlo. Tako kaže drugim Korinčanima 50. Gledajte da sve privedete njegovom određenju. I pri tome mislite prije svega na svoju vlastitu dušu. Da se ona usred svijeta oslobodi od zemaljskih požuda. O, hvala tebi Isus. On kaže tamo Galačanim, u Kološanima, treće poglavlje, stihove 5 i 6, da umrtvimo naše tjelesne udove. Da ih umrtvimo. I onda kaže koji su bludne čistoće, ali kaže pohlepa, to je idolo poklonstvo. Umrtvite. To znači ubij na smrt. Hvala tebi Isus. Ne spominje samo tjelesno, ne kaže i pohlepa, to je idolo poklonstvo. I to moraš umrtviti. Vaše zemaljske udove. Kološanima 3 stihovi 5 i 6 zabilježite kao iznimno važnu uputu. I pri tome mislite prije svega, prije čega? Pa koje određenje? I onda ja i sve oko mene i svi oko mene k tom određenju. To Otac želi. I gledajte da sve privedete, da sve privedete njegovom određenju. I pri tome mislite prije svega na svoju vlastitu dušu. Da se ona usred svijeta oslobodi od zemaljskih požuda. Da duhovno kraljevstvo nauči prepoznat kao svoje ishodište odakle je potekla i da mu opet teži u ozbiljnoj volji. Dakle, naša težnja mora biti sa ozbiljnom voljom za postizavanjem ponovnog sjedinjenja s Bogom. To nam je konačni cilj. Što i jest svrha i cilj zemaljskog života. Amen. O, volimo te Isuse, hvala tebi Isuse.